Dragi naši gledatelji, ovih smo dana posebno svečani i veseli. Na licima našim vidite sreću jer palimo drugu adventsku svijeću. U adventu ili došašću pripremamo se za rođenje našeg spasitelja i radosni iščekujemo blagdan Božića. Volim advent jer tada ljubav vlada u zraku, ljudi su složni i vole se. A zašto moje prijateljice vole advent? Sada ćemo čuti. Volim advent zato što mi je tada rođendan, svi se igraju sa mnom i lijepo mi je kada se igraju sa mnom. Ja volim advent zato što se družim s prijateljima i obitelji, kitimo jelku i iščekivamo rođenje Isusa. Ja volim advent zato što smo svi zajedno u obitelji, pečemo kolače i iščekujemo Isusovo rođenje. Ja volim advent jer idemo na zornice, jer završava škola i zato što pečemo kolače. Volim advent jer smo svi skupa, zato što se svi družimo, sve je lijepo i okićeno i zato što pečemo kolače. Što simboliziraju četiri adventske svijeće, reći će nam naše pametne učenice. Prva svijeća simbol je nade. Druga svijeća simbol je mira. Treća svijeća je simbol radosti. Četvrta svijeća simbol je ljubavi. Pa cure sve znaju, e da još mogu podijeliti ocjene. Iako je grad okićen, najbitnije je sjajiti iznutra. Naš Isus se rodio na slamici u skromnosti. Zato je najvažnije duhovno se pripremiti. A kako se ti pripremaš za Božić? Ja se pripremam za Božić, idem na zornicu i molim za djecu koje nemaju roditelje. Ja se pripremam tako da se više molim i da idem na mise zornice. Ja se za Božić pripremam tako što idem na mise zornice i na ispovjed. Pripremam se tako da idem više u crkvu, svaku nedjelju palim adventsku svijeću. Razmišljam o onima koji nemaju i češće molim i idem na misu. Češće se molim i razmišljam o Isusu. Dragi naši mali i veliki, u ovom vrijeme došašća neka i vaša djela ljubavi budu jača. Vidimo se opet za tjedan dana, a do tad zapjevajte s nama.